Pozdrav svima, s nama je danas Sanja Vlajsavljević, doktorica sociologije, politička komentatorica, analitičarka. Sanja, dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Dobro nam došla u podcast Bura, kako ti se čini ovo, ovaj naš setup i ovo dosada što smo uradili? Ne znam je li ljepše gledati ili biti ovdje. dakle, čestitam, čestitam i unazad i unaprijed. Ovaj, Sanja, s tobom bih danas htio malo porazgovarati o životu u Bosni i Hercegovini, o tomu što mi živimo i na koji način mi svoje vrijeme trošimo u ovoj državi. Što ti, evo, kako bi ti kazala, što mi zapravo ovdje sa svojim životima u Bosni i Hercegovini radimo? Stvara se jedan dojam da ljudi koji idu vani da su pametniji od nas koji ostajemo ovdje. Što ti misliš o tomu? ma teško je govoriti o ljudima koji odlaze da li oni zapravo uopće odlaze oni odlaze na jedan period da pokušaju neki novac uh, osigurati za svoje svakodnevne potrebe u nešto malo većem obimu nego što to imaju ovdje ali njihove konekcije su drastičnije uh, sa bosnom i hercegovinom od nas koji jesmo ovdje često to pratim kroz facebook grupe i onda vidim da zapravo svi oni koji odu negdje van uh, jel kako se to voli reći trbuhom za kruhom e, zapravo su o, mnogo glasniji u analizi političke realnosti u bosni i hercegovini nego što to mi jesmo političke i društvene općenito kulturne koje god nego mi koji živimo ovdje tako da je vrlo diskutabilno govoriti što rade oni koji odlaze i što radimo mi A što misliš, koji ostajemo? Zašto su ovi koji, o, koji su otišli glasniji od ljudi koji su u bosni i hercegovini jer imam ne samo ja jedan opći dojam da, da je stanovništvo u bosni i hercegovini prilično pasivno hm. e sad, što znači biti pasivan u bosni i hercegovini kad pogledate društvene mreže nema aktivnijeg naroda od uh, građana Bosne i Hercegovine. Dakle sad to je vrlo diskutabilno govoriti o tome uh, gdje leži ta pasivnost. Ako pasivnost gledamo prema prosvjedima na ulicama, ja bih taj segment zanemarila jer to no, mi ne liči na Bosni tako. je vrlo opasno zadnji put kad se za malo rat nije izbio kad su palile sa zgrade županijskih vlada. A dobro, dobro, to... to je bio politički projekat. to nije bio spon... jedno, To nije bilo spontano. To je samo bio da je... izlazak ljudi na ne, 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 ali samo da ne zanemari taj koncept o, u tom slučaju ni na koji način nije bila riječ o spontanom izlasku građana na ulice e, mnogo je parametara koji pokazuju da je zapravo tu riječ o e, političkom projektu rušenja e, kako oni to vole reći, nacionalističkih oligarhija jel tako Oh, režima. Koje jeste i režima koji tako decenijama ovdje vladaju, tako da taj prosvjed je nešto potpuno drugo u odnosu na ostale. A pasivnost građana, dakle evo sad uh, gdje možemo gledati. Uh, akademijska zajednica nije ni najmanje pasivna. Oni vrlo usmjereno i na jedan vrlo, barem iz ove sarajevske perspektive iz koje ja po najviše mogu i, go, i smijem uh, govoriti, zapravo imaju vrlo usmjereno svoje djelovanje. Nemate vi tu pasivnu skupinu intelektualaca koja od nekud gleda vrlo jasno, vrlo u tem vrlo raspoređeno oni promoviraju ciljeve za koje smatraju da treba da budu prisutni u Bosni i Hercegovini onda imate onu skupinu koja je devedesetih napustila Sarajevo, odnosno Bosnu i Hercegovinu i koji zapravo svoj rat nikada nisu završili. Danas je on e, mnogo glasniji nego što je bio tih godina, naravno preko društvenih mreža, o tome i govorimo jer tamo se zapravo cijeli život Bosne i Hercegovine dešava. A ako hoćete nešto da saznate, danas idete prvo na društvene mreže, pa onda čitate portale, pratite televizije i sve ostalo. Tako da bit, e, pasivnost i aktivnost naših građana moramo kroz nekoliko različitih aspekata gledati, onda kad ih sve ovako poredamo na ovaj sto, vidimo da smo mi vrlo aktivni. Ali ja i dalje imam neki dojam da kad je riječ, recimo, o poslu, o, o izgrađivanju posla, da tu nema dovoljno poduzetničkog duha. Uh, sad, to je opet nezgodno govoriti o tome, zato što Bosna i Hercegovina na svaki način sabotira bilo kakvu poduzetničku ideju i nikako nije mjesto mm -hmm. povoljno za stvarat biznis međutim i unatoč tomu mislim da bi možda moglo se biti aktivnije aha čini mi se da pokušavam shvatiti pitanje e imate jedan sindrom koji je nastao u ratu a to je humanitarna pomoć koja se godinama dijelila i e, do građana je dolazila onako na kapaljku, ali je, su enormne količine te pomoći završavalo u nekim magacinima pa ćete primijeti da je od netom. Nakon rata, barem u Sarajevu, da su nikle Stotine i stotine dučana Sa proizvodima iz humanitarne pomoći I tu se formirao, za, formirala Zapravo jedna svijest O tome da se može ništa ne raditi I pokušati dobiti neki novac E onda kad su se te zalihe istrošile Onda uistinu trebalo početi raditi Zarađivati novac i tu je nastao problem znači, Znate, ako godinama Parazitirate na nečemu što vi niste stvorili Vi ste već stvorili Parazitski duh u sebi i onda je teško očekivati da ćete se vi boriti da, da vam, vam krađa neće biti prioritet kao što je bila jer ste krali od građana da biste otvorili uh, dučani to na najnemoralniji način u najgore ratno doba kad smo si govorili o nekim opsadama i neprolascima hrane itd. i tako dalje onda vidite nesle čokolade iz humanitarne pomoći koje se masovno pojavljuju u dučanima. e i kada taj koncept primjenjujete godinama kasnije, onda e, naiđete na problem dakle, da je nemoguće uspostaviti sustav e, radnih navika rada, odricanja i e, ponovnog pokušaja nekog uskračivanja novca drugom zarad bogačenja sebe. Prije 15. dana ovdje sa nama u studiju je bio profesor Željko Stojkić, on je dekan e, ovdje na strojarstvu u Mostaru i on, on je... E, prilično zanimljivo što se mene tiče govorio o tomu kako mi u Bosni i Hercegovini nemamo dovoljno razvijenu kulturu rada i on je argumentirao kako je za mlade ljude dobro da odu u inozemstvo raditi jedno vrijeme kako bi stekli tu kulturu i da bi bilo dobro i idealno da se onda ti ljudi vrate natrag u Bosnu i Hercegovinu kako bi kako bismo mi mijenjali svoj mentalitet kad je rad u pitanju. Uh -huh. uh, Nekad davno, uh, jel, u onom periodu prije 90-ih vrijedila je krelacica, ne možeš me ti uh, dovoljno puno platiti koliko ja dovoljno, ne, dovoljno mogu. Malo, dovoljno malo, malo platiti plati koliko ja mogu uh, ne, radi. ne raditi. E, uh, čini mi se da iz tog nekog perioda je i taj element prešao u ovo novo doba i naravno ne može naći svoju prođu. Imate pravo, potpuno pravo. Uh, dakle, uh, pogotovo kada govorimo o mlađim ljudima koji su uh, bliski nevladinom sektoru u izvoru financiranja upravo iz tih međunarodnih fondova nevladinim udrugama, uh, naprosto opet nemate tu uh, protestantsku etiku rada, odgovornosti uh, koja i štednje. Dakle, brige onome što, što ćete napraviti sa svojim uh, životom. Ako mene pitate, ja bih u srednje škole uvela nužne sate E, društvenog angažmana i rada, pomoći e, zajednici, naprosto da se stekne osjećaj rada, odgovornosti i brige. Ovako očekujete da ćete biti negdje postavljeni na nekom mjestu bez ikakvog iskustva. Nažalost, to nije nerealno očekivanje jer to se dešava. Mi tomu svjedočimo. Da ćete vi vidjeti recimo e, da je za ministra postavljeno neko dijete kojemu je to prvi posao da će u veleposlanstvo otići neko dijete kojemu je to prvi posao ili neki srednjoškolac koji još zapravo nije ni završio fakultet a bit će veleposlanikom i tako dalje. Tako da uh, i onda ako neko bi kaže Bosna i Hercegovina nije zemlja mogućnosti. Eto. Eto. Kao nema američkog sna u Bosni i Hercegovini e, upravo, da ima kako nema. Upravo, upravo nego mi ga želimo prespavati, probuditi se u nekom drugom ovaj, uh, filmu. Sanja ti uh, tebe ljudi ili iznimno vole ili te otvoreno mrze. Puno, puno puta je bila dizana hajka na tebe. Nažalost, mislim, jesi li navikla na to? To me nedavno pitao jedan prijatelj. E, dakle, ja nemam nikakav odnos prema tome. Apsolutno. Pokušali su sve. E, da me vrijeđaju, da mi prijete, da će ubiti mene obitelj. E, demolirali mi urede ne put. E, Dakle, mislim da u Bosni i ne postoji ženska osoba od 90-ih na ovamo koja je e, vrijeđana i koja je priječeno onoliko koliko je meni. To su dakle stotine i stotine tekstova, izjava, foruma, otvorenih prijetnji, fizičkih, dakle, direktnih. Međutim, meni to savršeno ne dotiče. To znači zapravo da čini mi se, stojim negdje na pravom putu istine. Dakle, da ono o čemu govorim i čemu pišem jeste nešto što nekoga e, dira. A što je što je bio najčešći uzrok. E, <clears throat> Ako obratimo pažnju, primijetit ćemo da je da su svi ti napadi mahom dolazili iz Sarajeva ili njihovih nekoliko, nekoliko, jedva nekoliko satelita iz nekih drugih mjesta bliskih e, određenim medijskim krugovima u Sarajevu. E, prvi napad se dogodio kad sam počela pisati e, za glas Srpske već prije 15.. godina i to uh, je proglašeno izdajom sarajevske građanske raje sad pogledajte vi tog apsurda kakva građanska raja kakva ja i raja mislim ta dva ta, koncepta ok, su je još bio e, tako je tako je I, ne, a, a zapravo dok su prigovarali e, moje uspostavljanje dijaloga i komuniciranje sa republikom srpskom zanemarili su da su e, jedini tekstovi koji su izlazili u grasu, glasu srpske na hrvatskom jeziku bili moji tekstovi i da je to zapravo jedan koncept koji je njima potpuno stran, pogotovo kada pokušavaju da govore o nekoj građanskoj ideji, ideji građanske Bosne i Hercegovine. E, tad su krenuli prvi napadi. Onda su krenuli napadi kada je uspostavljena komunikacija i sjajna saradnja sa jednim od dva, tri u istinu građanska medija, tu je portal Poskog Info na kojim su dakle, se počeli pojavljivati moje kolumne i time sam ja zapravo počela rušiti jedan koncept koji je bio uspostavljen u Sarajevu, prije svega Sarajevu, kao gradu u kojem treba da se određuje politička kultura i politički odnos politički dijalog sa ostalim pogotovo ne sa istomišljenicima na koji način tako što nema dijaloga sa neistomišljenicima oni se šalju u neki intelektualni i virtualni goli otok i e, tu završava njihova misija a ja se indirektno iz sarajeva kao e, uljez u e, sarajevu počela da rušim taj koncept svojim djelovanjem smatrajući da je bosna i hercegovina mnogo širi pojam nego što je to grad za početak Sarajeva, potom Županija Sarajevo, potom Županija-Sarajevo i da uh, ako govorimo o Bosni i Hercegovini onda moramo uključivati sve, sve segmente tog pojma. E to je, dakle, prvi razlozi upravo kreću negdje od date. i naravno dirula sam nešto, to mi čak je jedan od novinara za kojeg tvrdim da je Ajdovac kada me pozvao na informativni razgovor, uh, rekao, naš dirula si osinje gnjezdo kad se napisala prvi tekst uh, analizirajući monstruoznu argumentaciju u emisiji 60 minuta. Pazite, na javnom servisu, možda da je to neki privatni mediji, ne bi nekog smjelo toliko doticati, ali kad govorite o javnom servisu, onda je to jako, jako važno. O to mi se treba danavno ću govoriti. Da mi je rekao, dirnulo se osinje gnijezdo sad ćeš vidjeti šta te čeka. I stvarno čovjek što je rekao to me i dočekalo. Do, ali mislim, šta si očekivala, pisala se za glas srpski za poskok protiv 60 minuta, ni, ništa se drugo nije ni moglo dogoditi. Apsolutno, apsolutno. I vjerujte sad s ove distancije, se bih isto ponovila. Dakle, ako su mislili da će me prepast, zastrašiti ili nešto slično, strašno su se prevali u ovoj maloj plavoj osobi koja sjedi preko puta vas. Dakle, e, samo su mu ojačali u težini ideji da dakle se može smije i treba govoriti i pisati glasno o onome što je s onu stranu svake osobne pripadnosti, svakog osobnog identiteta ukoliko želimo govoriti u ime akademske jel, intelektualne zajednice ukoliko želimo govoriti u medijima ne kao e, neki sanjevla i savjet sa svojim osobnim privatnim identitetima nego kao osobe koje pokušavaju da a imaju mogućnost javno da govore da govore e, na temelju e, utemeljene argumentacije i dakle potpore argumentima koji se nalaze svugdje oko nas, a ne na temelju tlapljenja i osobnih promišljanja o nekoj temi. Znate, kad čujete, ja mislim. Nemate rečenice u javnom prostoru ako vi analizirate, ako vi govorite, ako vi želite da se obratite svim građanima. I još jednom, nisu građani samo u Sarajevu, nego su građani i u Mostaru, i u banja Luci, i u Trebinju. Kad javno govorite, morate se svima njima s puno uvažavanja obraćati. Tako da je strahova apsolutno nema. Znate, kad prođete rat u ratu u Sarajevu, a... E, Rat u ratu je uh, u Sarajevu značilo biti nepripadnik većinskog naroda i provesti rat u Sarajevu. Onda nemate više nikakav strah. Pa šta, mogu vas ubiti, jedan put vas ubiju i, i su riješili problem, pojavit će se druga sanja, drugi ured, drugi neko. Uh, da, čitao sam malo u zadnje vrijeme neke tekstove o tebi i ovako dosta sam nekih zanimljivih stvari tu pročitao. Kaže, Uh, UZP se spušta ni storanju u Sarajevo sa tvojim ovaj, dolaskom u, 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 Ministarstvo civilnih poslova. Što misliš o, ta, ovako, o to jednoj konstrukciji? Pa, ja mislim da je to jedno umijeće, da je to vrlo jezgrovito, zanimljivo, zbijeno u vrlo malo riječi, toliko negativistički nabijenog sadržaja. Ako govore o meni, onda se UZP spustio davno u Sarajevo i to bez tornja. Ta tornja nije ni bilo. E, šta, dakle, ne, znači sada da karikiram. UZP-a? To rade i nama na dnevniku. Moram reći odmah da, da se djelomično i ogradimo. Naravno, ne svi. Neki prilično glasno to rade, ali i dalje su to neki. Moramo reći da nisu svi. Ne, ne, na tome treba insistirati. Uh -huh. Znate, jer često smo skloni da kažemo Sarajevo. E, tu treba vrlo definirati koje su to skupine u Sarajevu koje imaju tako glasnu i jaku retoriku i tko stoji iza njih da bi oni mogli i smjeli imati tako glasnu jaku retoriku jer da nemaju potporu ne bi ni smjeli biti toliko glasni, jer nemaju oni toliko hrabrosti, nemaju oni toliko snage da se direktno suoče. To ćete vidjeti po tome što izbjegavaju svako javno sučeljavanje u emisijama, u debatama, u dijalozima. Nema tu te intelektualne hrabrosti da vas gledaju u oči i kažu vam što nije u redu s vašim argumentom, ono za čim oni potežu. I, I što rade jeste direkt, uvreda. uvreda upravo. I evo, kroz sve ove godine rada javnih nastupa i svih tih napada, ja ni jedan napad na argument koji sam iznijela nisam dobila. Sve napade koje sam dobila bili su na razini moje ženske pozicije, moje osobnosti, privatnosti, dakle, ali na argument koji sam iznijela, ja bih voljela da sam čula, možda bih promislila o njemu malo više i možda bih vodila računa da ga nekako u nekom drugom nastupu još više elaboriram i da mu se više da ga više približim očima javnosti. A što znači USP? Pa naprosto znači e, borba za, za jednakopravnost hrvatskog naroda. Vi imate one, onu varijantu, oni su četnici, tko su četnici, oni koji se bore za prava srpskog naroda, ne samo u Republici Srpskoj, nego u cijeloj BiH, a USP ovci su svi oni koji nastoje da pokažu da Hrvati nisu nikakva manjina, da nisu te tek slučajno usput se pojavili u Bosni i Hercegovini, nego da je to njihova domovina i da oni moraju kao konstitutivni narod imati jednakopravnost po najprije u Sarajevu u kojem najmanje imaju. E, dakle, da bi se osporila recimo borba za izmjenama izbornog zakona na način da jedan narod drugom ne bira političke predstavnike, pojednostavljeno rečeno da više se ne bi ponavljao fenomen Komšić. Dakle, kad se iznosi ta argumentacija, da se ne bi na nju odgovaralo, onda se samo prilijepi etiketa UZP, klerofašisti. Tko, uh, koji dio Sarajeva zapravo uh, to radi? Zna, naravno nije ni cijelo, ni političko, a posebno ne društveno Sarajevo, ali Tako koji su to krugovi koji, koji se tim stvarima bave? To ste mogli sad lako provjeriti kroz slučaj Martina Mlinarevića i njenog izbora za veleposlaničku poziciju. To su oni krugovi koji su bliski Američkoj i Britanskoj ambasadi. Oni koji ponajprije dobivaju projekte od te dvije ambasade veleposlanstva u Sarajevu i oni koji dakle upravo baštine ideje koje pišu kroz projekte koji im se odobravaju, što je lako provjerljiv podatak. Dakle, riječ je o onim intelektualcima, jel, Sarajeva koji vole govoriti da su liberali i zagovornici građanske kulture, građanske ideje Bosne i Hercegovine na uštrb dakle naroda koji žive u toj državi. Dakle, inače ta ideja građanske Bosne i Hercegovine jeste eh, najveće zlo koje se pominje i koje izaziva najveći nemir i često sam sklona reći da oni koji u ovom trenutku zagovaraju ideju građanske Bosne i Hercegovine radi izravno na njenom rušenju. Jer god postoji ustav koji tretira Bosnu i Hercegovinu kao zajednicu konstitutivnih naroda, govoriti o nečemu što bi moglo biti nekad u budućnosti je zapravo rušenje države. Ona se mora sad izgraditi iz onog što ima. Možda je ovo najlošiji ustav. Možda nikada ni jedna država nije imala gori ustav, ali on je datost u BiH. Kao što su i narodi datost u BiH. Pa primijetit ćete da su se prestali više pozivati na zavnobih. Godinama smo slušali priču o zavnobih kako treba baštiniti ideje zavnobiha pa ako hoćete, zamno bih onda preteča Daytona, jer upravo u Zavno bih ustoji i-i baš kao što su ovdje govori o ti konstitutivna naroda. Međutim, vidjeli smo da su pojmovi, e, zavno bih kao i suživot potpuno izumrli sa e, građanske, sa intelektualne, akademske i medijske scene u Sarajevu. I to nam zapravo govori da je upravo to ona skupina intelektualaca, nema njih puno. Uh, njih je vrlo, vrlo malo, ali su glasni medijima, jer... Ali da. upravo to, znate, vi kad slušate, evo da je, ne znam, neke stavove oko... Uh, nedavno se pojavile, pojavile se fotografije zlostavljanja djece u Pazarču. Vrlo lukavo, vrlo perfidno, uh, na jedan vrlo nemoralan način su te fotografije dospjelo u javnost na dan djeteta. Pa ste, uh, pa ste koliko uh, vi morate biti proračunati da, da ne objavite te fotografije mnogo prije, mnogo glasnije kada je direktor aktualni tog zavoda počeo da govori, nego ste to odlučili da vrlo pompozno objavite u jednom trenutku i onda se veli, a pa znate, ali tekst o tome je objavio, ne znam, neki američki mediji, veliki utjecajni, pa naravno kada, kada imate ljudi iz te stranke koji su direktno povezani sa e, dakle i veleposlanstvima i različitim američkim udrugama i direktno američki đaci koji imaju naravno mogućnost da objavljuju i šalju tekstove upravo, upravo e, u te medije. Tako da se stiče potpuno pogrešna slika o tome e, što je kako je građanska ideja tko su liberali i kako to ide znači vrlo je to uzak krug ljudi koji su vrlo i moći jer imaju uporište u dva veleposlanstva a najbolji primjer i dokaz za to jeste upravo ovaj slučaj mlinarević koji bi svaka e, ozbiljna svako ozbiljno veleposlanstvo osudilo jer naprosto ruši i zakon jedne zemlje a što nam onda to govori o nazovimo tako međunarodnom faktoru u bosni i hercegovini je li to posljedica njihovog dubokog nerazumijevanja ove zemlje i nas stanovnika ove zemlje ili oni razumiju ali ih nije briga jer oni žele stvoriti nešto drugo bez obzira što mi znamo da to ne može se dogoditi ali to njih se ne dotiče ljudi rade svoje što vi mislite je li nerazumijevanje ili oni razumiju ali ih ne zanima a znate kako Bosna i Hercegovina je zemljani rata ni svi oni e, koji dođu da rade u Bosnu i Hercegovinu, dakle govorimo o međunarodnom faktoru, zapravo jesu e, ljudi koji imaju silne beneficije svojim životom ovdje. Te stoga Bosnu i i treba stalno držati u stanju niti rata niti mira kako bi te beneficije i dalje trajale. Da kako da razumiju o, o, cijeli sklop ja u Bosni i Hercegovini. Da da razumiju. Her... Ma, da, kako da razumiju. Bi bilo, mislim, Ma naravno, da razumiju. pa dajte. Ne... Sada Ma, kupisni, reći da. da ne razumiju vrijeđa inteligenciju građana Bosni i i svih naših građana naravno da razumiju, ali ovo stanje u kojem se stalno održava, pa vi ćete primijetiti da se e, kad dođe do usijanja, onda naglo smire neke strasti i stvari i onda sve tad, tako periodično, i, a najbolje vreme odgovornosti jeste staviti na e, Dodika Čovića i Zadbegovića, jel kao ono eklatantne primjere e, najvećeg nacionalističkog zla u Bosni i Hercegovini. Tako da razumijevanje i nerazumijevanje nisu sporne, sporni, sporni pojmovi, riječ je o apsolutnom razumijevanju. I evo sad ću možda uh, zvučati kao odvjetnik, pošto vidim da se u zadnjih nekoliko dana o tome puno govori Dodik Čović Saveza, da je zaista međunarodni faktor treba konačno da se ukloni iz Bosne i Hercegovine kako bi ona bez štaka mogla početi da diše, pa makar se i raspala. Ako treba da se raspade jedna takva država, ona se mora raspast i krenut od nekog jel novog temelja, ali e, da živi tako što će dobivati instrukciju upute međunarodnog faktora, zaista mislim, ili recimo visokog predstavnika koji je prije svega isključivo blizak samo sa sarajevskim određenim političkim intelektualnim krugom, je nedopustivo za jednu državu. To je vrijeđanje svih građana te države dakle država mora djelovati i raditi potpuno samostalno kako bi pa i praveći greške pa evo, nedavno smo svjedočili velikim sukobima u Americi i silnim debatama koje oni imaju, ali nisam primetila da su im se Kinezi i Rusi miješali u to kako treba da rade i na koji način treba da se postave republikanci, na koje demokrati. Nažalost, u Bosni i Hercegovini se to kontinuirano radi, onda imate one političke intelektualne snage koje su potpuno oslonjene koji traže tu, upravo još, još, tako. nove uplive i snažnije uplive. Evo, upravo. Mislim, Bakir se, jučer evo, u odnosu na dan ovaj snimanja je rekao da OHR treba da se probudi, da djeluje, da kažnjava. Da, a... Evo samo da dovršim još ovo. Vi imate ovaj čuveni fenomen dvije škole pod jednim krovom kad se spomenuli međunarodni faktor. I naravno, za dvije škole pod jednim krovom su apsolutno odgovorni nacionalisti u Bosni i Hercegovini koji danas vladaju, koji žele da segregiraju djecu i sva ta retorika koja ide u sto... A tko je nametno u dvije škole pod jednim krovom? O se, da li spominjemo, da li išta danas znamo a zašto je, a zašto o tome, nametnu kao kompromisno rješenje da, da bi se na ljudi neki da bi se, ljudi da bi se ljudi vratili. I znate gdje imate dvije škole pod jednim krovom i o tome se ne govori. Dvije škole pod jednim krovom imate u istinskim multietničkim sredinama. Gdje vi u, u Sarajevu, sve da hoćete ubi. da napravite dvije škole pod jednim krovom, ne možete. Znate zašto? Zato što je Sarajevo etnički čisto. Vi dvije škole pod jednim krovom imate samo u onim mjestima koja su u istinu multietnička. I sad gledajte, ovdje je veliki problem kad govorimo o obrazovnom sustavu dvije škole pod jednim krovom, tko je uspostavio dvije škole pod jednim krovom međunarodni faktor, ali o tome se šuti ovo ovaj je se i dalje bitan izvor sredstava za nevladine udruge. Točka. Uh, u, ovih, u ovih zadnjih par minuta baš smo načeli dosta tema, a ja bih želio da se posebno jedne dotaknemo. Uh, odnosno da je produbimo dalje. Uh, kad pričamo o odnosu uh, građanske ideje ideje građanske Bosne i Hercegovine i bošnjačke nacionalne politike u Bosni i Hercegovini onda je tu granica prilično zamućena jako teško je tu ocijeniti što je što međutim stvari su se malo počele bistriti a to govorim posebno za ljude u Sarajevu da je njima puno teže procijeniti što je što nego nama koji gledamo stvari iz Mostara ili Banja Luke Padom vlade kantona Sarajevo neke stvari su barem malo postale jasnije unutar bošnjačke javnosti. Pa smo vidjeli onda da Željko Komšić ipak nije borac za građansku u Bosnu i Hercegovinu kakvom ga se predstavljalo evo već 15 godina i na čemu je i dobio ove zadnje izbore. Neko će reći glasovima birača SDA, ali dobro, sad to ne možemo baš Hrvata definitivno Hrvata nije, pa, definitivno koji nije da su, su. Da, ne pa koji god da to ne govorim. Pa koji Dakle, je li, je li se tu stvari malo, da kažemo tako, bistre na, na tom odnosu i Bosna i Hercegovina, bošnjačka nacionalna politika? Ili se to ipak toliko duboko svezane politike da se ne mogu raspetljati? Uh, ono što je bitno možda naglasiti, po, prisjetiti se. Devedeset je održan uh, svebošnjački sabor u Sarajevu mislim na kojem uh, je donesena odluka deklaracija nešto o to doje definitivno jeste da će se uh, bošnjačka politika dakle definitivno ogledati ka uh, bosanskoj ideji i da će njihov pogled na državu biti unitaristički. I oni su tu jasno definirali svoju poziciju i političku i jednonacionalnu i uh, oni su dosljedni u toj ideji Uh, svako drugo nametanje i tumačenje njihove ideje bi bilo neozbiljno i neprimjereno. I dakle, to treba upravo na taj način gledati da je to njihov uh, identitet, dakle, politički identitet jednog naroda. E sad, kad ste spomenuli vlad, uh, pad uh, vlade kantona, mislim da je to bio realan pad i da je to bilo realno očekivati. Naprosto zato što vlada koja je prethodno bila formirana i na prevaru e, izborne volje građana formirana, vi ste tu vidjeli 6, 7, ne znam, 6, jel? političkih partija koji su formirale vlast ne temeljem glasova koje su dobile od građana, nego temeljem neprincipijelne koalicije koju su dogovorili nakon izbora. Da su imali zajedničku ideju, da su imali zajedničku nit vodilju prije izbora, oni bi napravili koaliciju pred izbore i onda tako čestito i časno ušli u formiranje vlade. Uh, ono što i oni jesu učinili jeste da su izigrali volju građana uh, Županije Sarajevo, jer uh, uh, većinska volja građana jeste bila SDA, SBB, E, kao e, partije kojima su oni dali najveće političko povjerenje. Može se vama sviđati SDA ili ne, ali SDA je partija dakle, u koju bošnjaci po najprije imaju najveće povjerenje. I tu počinje i završava svaka priča. I onda imate ove partijice nesretne koje su ostale kao na nekoj tobožnjoj ideji građanskog, ali kad razgrnete njihovu retoriku, vi ćete vidjeti da je ona nacionalistička, pa čak i više nacionalistička nego što je to retorika one političke intelektualne elite koja nam se kao građanima obraća u ime i ispred SDA i evo, dijelom SBPA. Tako da e, Bošnjaci vrlo jasno i vrlo precizno slijede svoju političku ideju, uspostavljenu još 90-ih sa formiranjem ove političke partije, zatim na Kongresu 93. i onim što se dešava sad. Teško I zamislite da vi sad vidite u Skupštini... E, u Skupštini kantone Sarajevo čovjeka koji je do juče bio član SDA i to visoko pozicionirani član SDA koji sad baštini neke građanske ideje sa političkom partijom koja voli za sebe reći da je liberalna, jel da su oni jedina liberalna politička partija u BiH. Teško je te dvije pozicije kako bih rekla pomiriti a bez vidljivog konsenzusa oko ključnih pitanja i tema vi niste nigdje vidjeli u javnosti da su oni postigli konsenzus oko građanskog etnonacionalnog liberalnog pluralnog i unitarnog i tako dalje To konsenzusa nema oni idu na paralelnim nekim tračnicama čuvajući jedni drugima mjesta o političkom dijalogu ideji tu nema niti niti traga odgovora. I onda vam se desi apsurd, dakle da ljudi koji su, evo konkretno moju argumentaciju napadali zbog e, e, činjenice da nema Hrvata na ključnim pozicijama, da, ja, kada je formirano skupština kantona ta prethodna i kada je formirana Vlada, ja sam napisala tek, tekst u kojem sam rekla, sramotno je da u glavnom gradu BIH u Županiji i Sarajevo vi vidite dva bošnjaka na čelu dva najveća tijela onda su me dakle iz svih snaga iz svih oružja raspoloživih naružili kako je to strašno i diskriminatorski prema drugima da bi onda u jednom trenutku kada se počela rušiti vlast pojavio se vitalni nacionalni interes da niko tad postavljen u Hrvaticu ne znam ne kako se zove mm -hmm. nebitno ne smije dirati pa to je izigravanje Hrvata i Srba, izrugivanje, direktno izrugivanje u lice Hrvatima i Srbima u Sarajevu, ali i šire. Jasna poruka kako ih tretiraju. Kao male i kebane koje će koristiti kada im zatreba da sačuvaju ne njihove, nego svoje fotelje. Kako se iz Sarajeva gleda na Banja Luku i na Mostar u političkom smislu? Naravno, ni, ni hrvatske, ni srpske stranke nisu bez grijeha daleko od toga. Ne želimo to <gleda> ni u na primisli ovaj, idealizirati, Međutim, ovako, kako se iz Sarajeva gleda evo, na HDZ, na SNSD? To je vrlo jasno. Dakle, to su fašističke, rušilačke, remetilačke političke partije koje su donile najveće zlo... Činjenica da vi slušate od intelektualne zajednice, često i u medijima, manji entitet, vam već šalje jasnu poruku. Ne zove se ta entitet manji, on se zove Republika Srpska, pa sad može neko dobivati nervne napade što se on zove Republika Srpska, ali on se i dalje zove Republika Srpska i dok god traje Dayton, tako će se zvati. S druge strane, imate naravno stolni grad Mostar od kojeg ono pripomenu Čović pri pomenu e, Mostar, pri pomenu riječe zapadni vi dobivate napade, histerije i bijesa kako je, e, dakle, u cijelini tu riječ o nekom zločinačkom pothvatu. Znate, mi možemo o zločinačkim pothvatima ali govoriti... Zločinačko stanovništvo. Pa upravo to možemo onda govoriti u jednom vrlo širem obsegu. Da li su onda to... Ali mi smo i to slušali sa javnog servisa. Mladi fašisti u širokom brijegu, znači svi su bila je neka utakmica da, da, da. i navijač nekog nogometnog tima i ubijen uh, mladi fašisti širokog brijega pazite to je poruka da, su, da je sva mladež u širokom brijegu da, da su djeca fašisti koja je to poruka o čemu mi tu govorimo javni je servis sredi. nije nikakvo personalno mišljenje nekog ili neke sanje na nekoj društvenoj mreži dakle sve što izlazi iz okvira onoga što se gleda kao uži krug građanskog sarajeva jeste fašističko rušilačko remetilačko kojim se vrlo često poručuje pa idite tamo kod svojih idite onda mislim pazite to je ono dvostruka poruka idite tamo kod svojih koji pozivajući pa naravno u, i sad čeka se taj nastavak upravo tih istih takvih fašista ruš koji, koji ruše ali, ali da... imaju vrlo lukavo samo trenutak treba naglasiti ali oni uvijek imaju lukavo o, u rukavu po ne, neki dodatni adut recimo jednog srbina kojeg uvezu iz banja luke koji će e, za honorare na e, nekom mediju u sarajevu pisati protiv Republike Srpske, onda imate jednog takvog e, Hrvata koji će podjednaku u Sarajevu pisati da kažu ali vidite pa ima njih, ima njih puno, ali se onda postave pitanje, ako ih ima, zašto ne daju povjerenje e, građanskim partijama sa sjedištem u Sarajevu, a daju nekim drugim? E, kako Hrvati je moguće da nisu... Srbi. E, oh. evo, upravo to. Kako <laughs> je moguće da ih nisu uvjerili u zlo koji dobro, su izloženi? otprilike ovo nije toliko ništa novo, to je ipak znamo svi koji živimo ovdje da je to otprilike tako. Ali to ne znači da te stvari ne treba mijenjati. I ja ih silno želim mijenjati. Mislim da je jedini način razgovor. Da se kroz razgovor ti stavovi nekako mogu promijeniti. Jel dijeliš moje mišljenje i moj neki optimizam da je to moguće? I zapravo tko bi trebale biti adrese, s kim razgovarati? Pošto su, evo sada ja pet pitanja postavljam, pošto su, čini mi se, evo, stranke monopolizirale razgovor o međunacionalnim odnosima. Što ja mislim da je tragedija jedna. Samo Čović i Izetbegović mogu pričati o Hrvatima i Bošnjacima i njihovim političkim odnosima. Zašto? Tko bi mogao voditi dijalog? Tko bi mogao razgovarati? Je li uopće to moguće? Je ta... Jel smo prošli točku s kojoj nema povratka? Ja se nadam da nismo. Um, onog trenutka kada je prestao dijalog, sa miloradom dodikom koji je prisjetit ćemo se dočekan kao zvijezda u sarajevu kao osoba koja nije aktivno sudjelovala u ratu osoba koja je unijela neke promjene u, u političku percepciju iz republike srpske KBH Uh, onog trenutka kada je prestao dijalog i kada je počelo obezvređivanje na svakoj zamislivoj razini, tad su se pojavili problemi i tada se pojavio i jedan revolt i rekla bih malo ra radikaliziraniji stav upravo tog čovjeka prema političkoj zbilji u Bosni i Hercegovini. Uh, bez dijaloga ovo zvuči otrcano i rjuvo smo milijun puta ponovili. Bez dijaloga sa neistomišljenicima nije moguće postići nikakav korak A ja naprijed. Ne vidim. Jer naprosto ja onaj ne vidim. koji je uvjeren da će iz Sarajeva, prije svega političkog Sarajeva, pa i medijskog, nametnuti koncept ustrojstva Bosne i Hercegovine, taj odgovorno tvrdim radi direktno na rušenju Bosne i Hercegovine. Jer to nije realno. Mnogi su drugi čimbenici u političkom životu Bosne i Hercegovine od onih koji imaju sjedište u sarajevu dok god e, argumentacija evo dragana čovića marija karamatića nebitno bože ljubića bariše čolaka bilo koga da zamislite fahrudina radončića e, dodika ne bude uvažena i dok god se ne stvori ambijent da ti ljudi razgovaraju i da nađu neko e, središnje mišljenje preko svih najrazličitijih koncepata Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine nema. A ako međunarodni faktor misli da će nametanjem stava Uh, riješiti problem Bosne i Hercegovine griješi uvec će u novi... Će uved... Kako danas nekomu nametnuti stav? Je... Nametnut će onim političkim partijama koji su dakle... koje imaju sjedište Koji imaju i... sjedište izvan, izvan uh, Sarajeva. Ali vi ste imali zapravo u prethodnom sazivu vijeća ministara uh, političke karikature koje su se dodvoravale upravo međunarodnom faktoru, pa tako u jednom dijelu političke i akademske zajednice u Sarajevu. Ali to nije realnost, to nije realnost na slika uh, Bosne i Hercegovine uh, to su ljudi koji ni, nisu dobili povjerenje građana Bosne i Hercegovine imamo jedan apsurd nemojte da vrijeđamo građane ako su uh, tri političke partije SNSD HDZ i uh, dakle SDA političke partije kojima i danas 20 i koliko pet godina poslije rata građani daju naš najveće povjerenje. Dakle, nemjerljivo sa drugim političkim partijama, tu negdje dolazi SBB odma prvi nakon SDA, vi ne možete nametati građanima drugu volju. Vi ne možete reći to neće biti tako kako ste vi demokratskim putem odlučili da glasate. Oni su dali povjerenje njima, a ne nekim drugim onda neki drugi treba da se propitaju zašto i dalje daju povjerenje e, političkim partijama koje ovi nazivaju suštim zlo a ne njima to je realnost recimo evo u trenutku dok ovo snimamo uh -huh. e, aktualna je priča o nesudjelovanju političkih predstavnika srba u odlučivanju u institucijama bosne i hercegovine i tim povodom ja sam napisao jedan tekst koji je govorio o tomu da su stvari otišle predaleko, da možda upravo svjedočimo početak kraja Bosne i Hercegovine, da se treba uvažiti princip konstitutivnosti, da bi svi bili zadovoljni, to u ostalom i piše, u ustavu svak svoje da izabere i gotovo. I onda nećemo imati ovih problema kakvih imamo sad, znači upravo uvažavanje. uvažavanju. I to je jedan ono, benigan tekst kao jedan od stotina koje sam do sada napisao. I šta me dočeka s druge strane u roku sat vremena sam ustaša, sam uzeopeovac, sam NDH. Ono da čovjeku, Pa vi ste pa to unaprijed. Stane, ono. Ali uh, ja ne znam. Ne, ja vi hoću ste a priori reći. to. Da, ali mislim kako na takvim osnovama onda graditi dijalog. A još važnije s kim, s kim. A da nije stranka Evo mi smo, mislim, mediji, ja sam novinar Ja ne mogu sa novinarima Dijalog raditi Tako je, tako je Ali evo vratimo se ovom e, Monstroznom činu e, Političke elite Republike Srpske Ajde da propitam Ustavni sud ima e, članstvo e, Kojeg saziva? Koliko je stranaca, koliko dva, dva, bošnjaka tri. Koliko bošnjaka dva, dva, dva bošnjaka, dva hrvata, dva srbina I tri stranca I uvijek je pet i da li je to ravnopravan status? Da li je to nešto što ovakvoj državi, ovako koncipiranoj državi može donijeti dobro? Nije. Neka nađu argumentaciju, oni koji zagovaraju da jeste, ali tako da ne vrijeđaju inteligenciju građana kojom će opravdati takvu strukturu Ustavnog suda. Svako ko misli dobro o ovoj zemlji bi tražio da se sve institucije vrate u ruke njenih građana i da se građani sami bore da naprave koliko je moguće dobro. A vi ćete primijetiti da se ruka međunarodnog faktora pruža samo isključivo jednom konceptu a ne drugima. Ovaj to dok, dok god su evo konkretno strani suci Ustavnom sudu, šta to meni i tebi kao građanima ove države govori. Govori nam da je taj Ustavni sud korumpiran da nema stranaca, bio bi korumpiran. Ta nam se priča priča. A zašto bi on bio korumpiran? Idemo mi to srediti onda. Pa šta smo mi ovdje? Mala djeca nas se tako, ja imam osjećaj da nas se tretira. Kao ono, ono, djecu sa problemima u, razvoju. Ne želim nikoga pri tom uvrijediti. Pa evo, lako nam je to uporediti. Aha, imam Ustavni sud koji ima strance ali imamo mnošto prigovora na odluke Ustavnog suda. Imamo županijski sudove u kojima nema stranaca. Imamo te iste prigovore. U čemu je razlika? Znači, stranci komu to mogu ići. <laughs> dakle, vrlo lako provjerljivo. E, dakle, taj međunarodni faktor e, ima svoju funkciju koja u ovom trenutku, kao i godinama prije, možda je on bio uistinu opravdan, netom nakon rata, dok još oružje nije bilo skroz ohladilo. Ali 25 godina poslije sa tendencijom da ostane barem još pet da ne, da ne bude uh, vjesnik loših vijesti uh, jeste poruka koja nikako nije dobra za građane Bosne i Hercegovine. Tako. vratimo se na dijalog uh, postoji jedna stvar koja uh, definitivno mora biti mnogo češće ponavljana u javnosti sve što dolazi iz banja luke a ne pripada krugu koji smo prije spomenuli a prioli vi možete reći da je cvijeće lijepo to je ustaško lijepo cvijeće dakle vi nemate nikakvu mogućnost da, vas, da se poštiva vaše dostojanstvo i poli, vaša politička volja vaš politički stav naprosto zato što niste dio kruga koji e, dakle baštini ideje svojstvene i moram opet to ponoviti e, projektima koji se nameću u sarajevu pitam ja vas koliko ste projekata dobili iz e, najvećih veleposlanstava da vaš portal opstane ma baš Eto vidite. Eto. I o čemu govorimo? I o čemu govorimo? Jeste i vi ustački portal. Ajmo analizirati vaše tekstove. Ajde, neka vam nađu, neka naprave analizu sadržaja vaših tekstova. E, ne mislim konkretno gudelja, nego cijelog dnevnika. evo i tog zloglasnog poskoka. Neka naprave analizu. Da. Neka naprave čistu analizu sadržaja, logičku analizu. Neka nađu svi jednu rečenicu govora mržnje. Vrlo često vam se propisuje govor mržnje iz istih krugova odjednako koji je poskoku. Ajde nađite, pa peticija je pisana. Pazite, da. peticija je protiv Šušnjara pisana paušalno. On koristi govor mrže. Koji? Nađe ga. A, A u ovom trenutku dok spominjete tekst na mediju koji je pisao o vama, možete u roku jednog dana naći deset rečenica Najmanje. čistog govora mržnje. Ovaj, I ne samo to, dakle, dođe DF, Mostarska organizacija DF-a, i napiše, stavi objavu na Facebook, i kaže Ustaški portal Dnevnik Ba. I sad ja čekam da vidim tko će u medijskoj zajednici reagirati. Reagiralo je društvo novinara Fedžada Forte, svaka čast, čestitam i zahvaljujem evo i ovom prilikom, zahvaljujem jer je to principijelno bilo. Uh -huh. PH novinari nisu ništa uradili. Vijeće za tisak, ne znam je li ovaj, mi smo član, ne znam je li u međuvremenu vremenu neku odluku uradilo, moram priznati zadnja dva, tri tjedna nisam pratio njihove aktivnosti, možda jesu nešto. Dakle, to se odo... ispade na kraju da se to odobrava. Takav stav da se odobrava. I... A sada dolaze izbori, pa gdje će to otići? Opet i ove godine imamo izbore. Šta će sutra biti? Ja to ovo ne govorim ni zbog sebe, ni zbog dnevnika, ba, ono, kao Ma, i ti i mi smo na to, Ma naprosto ali, mislim, Sutra će to se u takvoj situaciji će se naći neki mladi novinar koji ne zna ni šta ga je snašlo pa evo ponovo ono se vraćamo pa ponovo se vraćamo uh, uh, u sarajevskoj u durmi povodom uh, brutalnih napada na uh, veleposlanicu u češkoj e sad gdje su ti napadi koji su to novinski tekstovi koji su to uh, medijski koji su to portali objavili tekstovi u kojima je vrijeđaju na temelju dostojanstva ženske pozicije, govorimo o tekstovima, ženske pozicije i svega onoga čime se dakle, bavi u svom profesionalnom životu. Aha, nisu pronaše te tekstove, naći ćemo ih na forumima, i o tome se i govori, da se nužno e, forumi, jel, komentari na forumima moraju brisati. I onda kažete, ok, ajmo sad pogledati te iste forume u Sarajevu, na vodećim portalima. Pa ću vam ja reći konkretno da omen ima 500 stranica takvih komentara da ja mislim da bi svaka druga žena se davno bacila svrha Trebevića u Sarajevo, čitajući to i dozvoljavajući da joj djeca čitaju te komentare o sebi. I sad gledajte, veleposlanstva, udruge, ženske, sve moguće koje postoje se dižu da se odbrani, nešto čega zapravo i nema. A ovam ono što je apsolutno i kroz tekstove, i kroz kolumne, i kroz forme, evidentno i stoji dan danas na tim portalima se potpuno zanemaruje. Zašto? Ova je zaslužila obranu, a ova je zaslužila baš to što se e, dogodilo, pa čak i još i više od toga. Sanja, kako se relaksiraš? O, evo, o, po cijele dane razgovaraš i razmišljaš o ovim temama, ali i ti si ljudsko biće, moraš se nekako relaksirati. E, što radiš da se, da se odmoriš? Za početak dođem u svoju obitelj, ugledam tri najdraža muškarca na svijetu i onda sve ovo o čemu smo pričali dobije potpuno zanemarivu, nebitnu dimenziju. Dakle, ono što najviše volim zapravo jeste kuhanje, bezgranično kuhanje za svoja tri momka koji ono, apsolutno sve što požele dobiju u trenutku. Uvijek kada sama, sve. sve, znači, apsolutno, apsolutno, sve i to je nekako, to su najdraži trenuci tih naših malih okupljanja, obiteljskih u kojima pravimo neke svoje svečanosti. Rituale, ritualne svečanosti Koji u kojima razine... su već veliki da se tako izrazimo. Da, Ovo, da, student jest. Evo već. sad jedan treba krenuti na studiji, drugi je srećom krenuo nekim sasvim drugim studentskim putem od svojih roditelja. On se bavi matematikom i informatikom, mlađi Pamjetno kani i biti pamet... <laughs> <laughs> Mlađi kani i biti arhitekta, tako da eto, ja, bodrimo ih u toj njihovoj, njihovom opredjeljenju. Čitajući evo, ovih dana upravo tvoj Facebook, uh, vidio sam jedan post koji mi se učinio silno zanimljiv, a to je da si kao dijete bila glumica. <laughs> Živa istina. <laughs> Može nam nešto više o tome kazati? Dakle, nekad davno je bio Jugoslovenski dramski studio i imao je jedno od sjedišta u Sarajevu. Ja sam nekako od prvog osnovne škole do završetka gimnazije bila član tog dramskog studija bilo je to ozbiljna škola, zaista ozbiljna škola Danas kad vidim kako govore I spikeri i novinari, velim uh, Pa mi kao djeca nismo smjeli tako uh, Govoriti i ono Desetine, stotine lektorskih vježbi Smo prolazili I činjenica je da sam puno, puno snimala Na radiju, filmove, drame u koliko si imala tada godina? Uh, u koliko malo djeti? Znači, krenula sam djete? u prvom osnovne Aha. A najveću nagradu za najbolje Jugoslovijsko uh, dijete glumca sam dobila bila kad sam imala neki deset, 11 godina čini mi se. Ovaj, bilo je to neko veliko natjecanje radio drama u Ohridu i eto tako tu neku malu Sanju oni proglasi najboljom glumicom. Nažalost autorica te drame je poginula po povratku eh, sa tog natjecanja, ali ono što ona uradila je ostalo veličanstveno i zauvijek zabilježeno. Sonja. Kada govori Sonja Kosović, jedna eh, sjajna osoba koja je tako tu dramu Ostane na mom jastuku napravila Gertruda Muniti, čuvena operna pjevačica je dakle glumila tu neku moju zamišljenu prijateljicu muziku u toj drami, a ja sam bila djevojčica koja je ostajala kući sama i smišljala kako da provodi svoje vrijeme u mašte. Nekad su djeca znala i mašta, danas sve mašte, manje imamo mašte oko nas. onda tako godinama su se dešavale neke uloge i svi su bili uvjereni, eto to mi je prijateljica i napisala da ću ja upisati glumu. Međutim, to je bila neka moja strast, moja ljubav, moj način, moj način da se izrazim. A moja opredjeljenje su išla u potpuno drugom smjeru. Eto, čak prosto nevjerojatno, jedna od najvećih želja je bila da studiram matematiku. Dakle, ili matematiku, psihologiju, filozofiju, to su tako bila neka moja opredjeljenja. Eto, dva su se na neki način ispunila, a treće, evo, sin će ispuniti. Dakle, to je jedna od dakle, mojih strasti bila dok sam... Si bavila se do... Do devetnaest 19. godine, jeste. Eto, dok nisam izašla iz srednje škole. Znači, danas smo <laughs> Ali dobro, u definitivno, ali ta škola glume je dobro došla. Inače, o, u najširem smislu da ne volim se pretjerano pojavljivati na ovim nekim događajima na kojima se ja prikazuje. Evo upravo to, a na premijere definitivno. Ne možda sam ošla na jednom, dvije jer sam morala po nekom drugom zadatku, otići na te premijere, ali umjetnost kao umjetnost, da. Naš sin stari često voli reći, ja, ova kuća je kao muzej, ovo će sve biti drugačije jednog dana. Dakle, ta umjetnost je svugdje negdje tako u nekim kutovima našeg stana, našeg doma. O, dakle, da, definitivno volim, ali to nije prvi izvor. Pa evo umjetnost je i ovo pisanje na neki način. Ja ga, mislim, o, ja svoje pisanje ne smatram ni blizu umjetnosti, smatram to jednim finim zanatom, ali ja se i bavim onu politikom i pišem o tome tako. Nema umjetnosti u politici u Bosni i Hercegovini. Ovaj, Jesi li sretna u životom u Bosni i Hercegovini, svojim životom u BiH? Ja bih pa, to pitanje podijelila na dva polja. Dakle, prvo je da li sam sretna svojim životom? Da, presretna, najsretnija osoba na svijetu koja obožava svoju obitelj, svoje momke i koje je to početak i kraj cijele priče o svemu što se dešava oko nje. A životom u BiH, pa ne bih valjda bila ovdje čini mi se mada mi često kažu idi idi šta ti radiš ovdje kad tako govoriš je yes, yes, samo nestani samo nestani <laughs> ovaj, pa vjerojatno da ne bi bilo tu da, da ne mislim da se nešto može popraviti i mijenjati godinama sam to zapravo činila i dok sam radila u obrazovanju i dok sam vodila centar za kulturu dijaloga zaista silne napore sam ulagala da se pokaže kako se može kroz uvažavanje drugih i drugačijih nešto postići. Pazite, to je bila udruga koja je okupljala po 50 škola iz cijele Bosne i Hercegovine uvažavajući sve identitete. I e, da li je ikad bio jedan incident? Nije. Znači, može se. Kad se pruža ruka i kad se uvažava, može. To je bila neka moja nit vodilja, Možda sam naivna, možda sam ono Don kihod, ali sam vjerovala da, da se može e, učiniti i sad vjerujem. Samo kada bismo uvažili par temeljnih pravila. neistomišljenik mora imati svoje mjesto, Uh, mora se uvažiti uh, drugačije mišljenje, mora se uvažiti drugačija argumentacija, mora se naći put da se nađe kompromis, ne da se namete nametanje. Ne može donijeti dobro, ne možete vi nametanjem svom djetetu donijeti dobro. Možete mu samo objasniti o čemu je riječ i onda polako graditi stav koji želite da on prihvati, ali ne nametanjem. Dakle, sreća je u Bosni i Hercegovini relativan pojam. Sretan sam što sam pokušala učiniti nešto i što znam i što mogu mirne savjesti reći, da uh, sam pokušala učiniti sve, da ova Bosna i Hercegovina, barem u jednom aspektu njenog života, dobije jedan pozitivan ton. I uspjeli smo. Svjetsko, natjeca, svjetsko debatno natjecanje je održano u Bosni i Hercegovini. Godinama nisu htjeli čut za tu zemlju, jer je to zemlja rata, ubijanja, klanja, potom je smo poznati u svijetu. I onda jednog dana su nam dali licencu da organiziramo natjecanje. i Rekli su da nikada, nigdje, ni u jednoj zemlji nije bila ljepša atmosfera nego u Bosni i dakle, Ja možete... znam tu anegdotu i zato ću te zamoliti da je ovdje podijeliš s nama javno o, o, o djevojci koja je bila druga na tom natjecanju. Ja mislim da je to, evo, ovo sada što ćeš nam ispričati, da je to i srž našeg čovjeka ovdje. Da mu treba samo malo poticaja i da će on napraviti ono što treba. Ali evo, evo izvoli. E, dakle, ja sam godinama i vodila debatni klub u gimnaziju kojoj sam predavala drugoj Sarajevskoj gimnaziji. I tako taj debatni klub je bilo omiljeno okupljalište srednjoškolaca i bilo je tu nekoliko mladih debatantica, među njima je bila i jedna od liderica naše stranke koja je prošla sve moje treninge kako bi otišla na to e, svjetsko naticanje, ali i jedna mlada osoba koja je imala silnu tremu od javnog nastupa, pogotovo jer je njena starija sestra bila zvijezda debatnog kluba jer je bila prvakinja Bosne i Hercegovine, Ema Kapetanović. I sad dolazi mlađa sestra Maja i kako će ona, pored velike sestre, i tako stidno, tiho, u kutu sjedi, ja je vučem, izlačim, ajde Majo, ajde progovori, ajde da mi to vidimo. Ne, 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 ima drugih. Ne, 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 ima drugih. Međutim, Maja je bila strašni talenat. Onako jedna jasna, razgovjetna, tiha osoba i malo pomalo Uh, Maja uđe u tim, ja procijenim koja pozicija u timu njoj najbolje odgovara, pripremamo je za tu poziciju i taj tim te godine na svjetskom debatnom natjecanju osvoji prvo mjesto, Maja osvoji drugo u pojedinačnoj konkurenciji. I dakle, to je nešto najljepše Ali što se može... Ne ma ni može, govora, ne ni blizu, ma ni blizu, blizu, niti prič, druga. niti prič timu i na kraju kad vi date potporu jednom takvom djetetu, jednom mladom biću, onda vidite koliko toga se može napraviti. E, nažalost, neko bi drugi rekao, pa ok, Majo, ono, ako nisi za ovo, onda ajde traži neku drugu sekciju, neki drugi klub gdje se možeš bolje realizirati, ali mislim da svemu i svakoj ideji, pa čak i onoj koje se najviše bojimo, moramo dati šansu, naprosto jer se može iz nečega što se čini lošim naći dobar. Često, evo, često se pozivamo na to da je Dayton loš. Ajde da izvučemo iz najbolje, pa će to loše nekako nestati. Ali mi izlačimo stalno loše, a ne dobro. to je ono kao kad profesori profesor ispituje učenika do momenta dok mu ne nađu ono što ne zna. A prethodno nisu htjeli da ocijene ono što zna. Ajde nađemo i ocijenimo ga za ono što zna. U nas je, u, kao što je u Maja ono, druga u svijetu. neka pojava šta god netko nešto poželi raditi, činiti, dočeka ga uvijek, ne može. Sigurno neće moći. Čemu to? Tako to je besmisleno. Nema ništa, od... to će ti propast. Uh, je li to nama ušlo u mentalitet? Ili je to samo jedna faza ovoga društva? Ne, e, nije to faza. To je naprosto nešto što ćete vi naći na svakom koraku. Evo, prisjeti ste me davno i to je bilo prije nekih 20 godina, spremaju se maturanti da idu na ekskurziju, naravno nemaju svi mogućnost da plate. A uh, ja kao razrednik sam htjela da svi moji učenici idu. Ne, nema govora da jedno dijete ostane, a da se drugi raduju. I onda sam došla na ideju i bio je to prvi takav, uh, takva aktivnost u Sarajevu kasnije evo i šire što bi je beskrajno drago, da napravimo bazar, prodajni bazar i da svatko napravi ono što zna palačinke, ne znam, kolačiće, nešto da napravi i tako dalje. Pitala sam tadašnju sjajnu direktoricu druge gimnazije, Melihu Alić, da li ste vi suglasni s tim da ja to napravim? Vili ona, pa ti si onako luda, vjerujem da će ova ideja nekako proći. Hajde, proba, imaš od mene potporu. I ja to sa općim učenicima, brzo se oni dogovore što će tko uraditi. Oni misle da smo ušli u neku avanturu koja je nemoguća za realizaciju, ali velim mora se znati svaki red. Znači, nemojte da nam se nađe greška. Ako pravimo, moramo sve očistiti, sve uraditi kako treba. Mi smo taj dan, cijeli dan smo prodavali sve što smo pripremili, čak smo morali još dodati rad, skupili novac za svih četvaro tada je bilo učenika koji nisu mogli platiti svoje troškove ekskurzije i čak smo napravili jedan fond koji sam ja rekla ovaj fond ću vam ukrasti, nećete ga vidjeti sve dok ne dođemo tamo, fond za dodatni džeparac za svakog od njih pomalo dakle evo sve se može samo treba vjerovati i htjeti usprko svemu i eto to onda poslije postala da, praksa treba je, za sve treba druge htjeti, generacije treba, evo sad baš smo ono zatvorili smo krug s ovim smo počeli treba htjeti dakle to je ta pasivnost što ljudi neće o, o kojoj ja pokušavam govoriti zapravo jedna, jedna od niti koja se provlači kroz ovaj podcast je upravo ta pasivnost i mi želimo nekako poručiti ljudima da sve što treba je ustati se. Ustati se i nešto zagrebati, poraditi i stvari će se neke desiti. Možda u nekom trenutku ni ne znaju posebno mlađe osobe, ni ne znaju šta možda može biti, gdje to sve može odvesti, ali nema veze. To je isto kao kad sjednete u auto, vozite, ne znam, za Zagreb, ne možete unaprijed sve znati koju ćete brzinu pomijen, a tu vidite da ste Ustaša, vozite za Zagreb. <laughs> Što ne vozite a, za... Sam, e, u redu, evo, malo... samo, dobro, dobro. <laughs> <laughs> dakle kolege u mediji medijima su potpuno u pravu <laughs> šalim se e, naravno upravo tako e, treba, treba jednostavno htjeti treba imati volju da nešto uradiš i može se pojaviti ali evo čini mi se da smo malo o tome razgovarali prije početka ovog našeg razgovora e, vi i u medijima svjedočite samo stravičnim pričama ova je ukrao, ova je ubio, ova je opjačkao, ova je zaposlio svoje dijete, ova je dao svom djetetu to i to. Imate li vi, da li znate, možda ima na jednoj privatnoj televiziji samo jedna takva emisija, znate li emisije ili e, serije tekstova o lijepim životnim pričama da je neki Jure Gudelj krenuo sa čašom vode i napravio more. One koji Sanji Sanjivla koja je nešto krenula. E, toga nedostaje. Da bi mladim ljudima dalo vjeru da oni uistinu mogu nešto napraviti. Da se sa tim bazarom koji su srednjoškolci u drugoj gimnaziji napravili, postigao jedan cilj svi na ekskurziji. E isto to se treba raditi, ali mediji puno na tome trebaju raditi. Ne samo uh, mladim ljudima u glavu stavljati sve što je najgore u ovoj zemlji. To možemo svaki dan raditi i to 24 sata bi nam bilo malo da takve teme obrađujemo, ali ove lijepe priče, vi ste imali A ima neku ih, priču ima upravo. Te, ima ih jako puno, uh, razgovarali smo bili prije početka Tako snimanja je. o tomu kako su na Dnevniku ba uh, praktikanti, studenti njih četvero. Tako je. I kako su krenuli raditi te, nazovimo ih, tople ljudske priče, uglavnom pozitivne priče. Od ljudi to trebaju ljudi to, to trebaju. ljudi to je se pokazalo da je jako čitano, što je, što je dosta zanimljivo, jer u nas u medijskoj branši vlada percepcija, ako je krv, ima čitanja, ako nema krvi, već je dosadno. Tako je. I figurativno. I građani se polako dozlovni. vas pitaju da je to jedino što treba čitati. Da, I da, da to da, vrijedi da, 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 da. i slušati i čitati. A kad radeći upravo sa tim praktikantima, malo kad sam ušao u njihov svijet, onda sam vidio puh, čovječe pa toliko toga ima. Kad oni pođu nabrajati svoje vršnjake, šta sve rade. Gdje su ti ljudi? Gdje su ti ljudi? Čovječe, pa to sve moramo objaviti. I oni kad su počeli to pisati, Odlična, odličan feedback je bio od publike. Tako je. Ja sam, znači, evo, ipak upravo, sam naravno da se može, prije izvjesnog vremena posljedna serija mojih kolumni za Dnevni avaz je upravo bila ta topli ljudske priče. Dakle, ja sam tu upisala, namjerno ću ovo reći, i o Srbima, i o Hrvatima, i o Bošnjacima i svim zamislivim građanima Bosne i Hercegovine njihove priče, lijepe. Neki nisu bile lijepe, neki su imali tužen kraj, ali su ih čitali. Znači, čitali su i u Srbima, i u Hrvatima, i u Bošnjacima, i u svim zamislivim, naprosto jer je riječ o, o životu. O ljudima. Znači, ljude treba, ljudima treba ponovo vratiti ljude među njih, ljudskost među njih, a ne naprosto trovati ih onim što uh, dobro prolazi, što vama stvara rejting, a činite veće zlo i veću štetu nego što bilo tko u političkom svijetu može da učini, a mediji tu imaju najveću odgovornost. Jer vi ste najbliži. Ne može ni dotekni čović doći u svaki stan, u svako selo, niti ona iz sela doći na svaki trening i seminar u nekom većem mjestu. Ali vas mogu gledati, Tako. slušati. Tako. I vi nosite veću odgovornost, kao i svi sarajevski mediji, od svih političara, jer kreirate tu sliku. Vi kreirate tu sliku o onome što Građani treba da percipira i o čemu će razmišljati sigurno dok sije krompir on će razmišljati a vidi one priče. Da, da. <laughs> ovaj, kako vidiš budućnost Bosne i Hercegovine? Što misliš, kako će to izgledati za deset godina, pa sjećemo i tad u studio, pa ćemo vidjeti. Voljela, je, voljela bih da je vidimo slobođenu međunarodnog faktora. Apsolutno, prepuštenu svojim građanima, svojim političarima, ljudima koji žive u ovoj državi da se bore sa ovom državom, baš kao što se i obitelji bore uh, same unutar sebe da svoju egzistenciju dovedu na jednu lijepu razinu i da žive ugodno. Isto to samo na višoj razini se mora moću raditi s Bosnom i Hercegovinom. Voljela bih da je vidim kao zemlju uh, konstitutivnih naroda i svih ostalih koji žive u njoj kao jednakopravnih građana, jer konstitutivnost nikako ne isključuje ono što jeste i građanski koncept u najširem smislu te riječi i vodila bih da je vidim kao zemlju u kojoj će rad postati cijenjen tako što će svi željeti da rade, a ne da dobivaju prije no što zarade i mislim da sa samo malo truda oni koji imaju mogućnost da šalju poruke i oni koji daju financijske injekcije Bosni i Hercegovini, to Bosna i Hercegovina može postići. Kad govorim o financijskim injekcijama, govorim da one ravnomjerno idu u cijelu Bosnu i Hercegovinu i da se svi građani osjećaju jednakopravnim u ovoj državi i da dijete iz istočnog Sarajeva ne čeka jedva da ode u Beograd, nego da mu je drago doći u Sarajevo, da dijete iz Kiseljaka ne doživljava Zagreb unaprijed svojim glavnim gradom, a da se veoma loše osjeća šetajući po Sarajevu i noseći svoj križ na vratu i da to bude Bosna i Hercegovina koja će uh, na neki način moći da živi, a ovo nije nerealno ovo sa tako malo truda može biti postignuto malo truda i malo zdravog razuma tako je. Uvažavanja. Uvažavanja, uvažavanja da sad za sada nam najviše nedostaju uvažavanja prema mom skromnom sudu Sanja hvala ti lijepo na ovom razgovoru na ovom gostovanju vjerovatno ćemo se još neki put vidjeti u ovome programu zaista hvala ti što ste došli hvala na povjerenju nadam se da nisam bila strašna to ćemo vidjeti kasnije hvala puno na povjerenju i da dugo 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 traje ovaj koncept i da bude sve gledaniji i sve uspješniji i molim te pretplatite nam se na kanal zar nisam ja sam moram sina zamoliti ja da to uradi laži <laughs> gledatelji molimo i vas pretplatite se na kanal to nam je jako važno lajkajte šerajte vidimo se uskoro